Omiški Olmisum još je jednom dokazao da je creme de la creme ne samo hrvatskog, nego i europskog futsala. Zeleno-plavi vođeni fantastičnom domaćom atmosferom uzavrelog ribnjaka plasirali su se u elitnu rundu Lige prvaka, među 16 najboljih klubova u Europi. No, jeste li se ikada pitali odakle naziv Olmisum, zašto baš zeleno-plave boje i otkuda se crpila inspiracija pri osnivanju kluba? Predsjednik i osnivač Olmisuma, Mijo Milović, zbog toga nas je proveo kroz Omiš i okolicu, te otkrio sve njihove čari. Naš Omiš ima prekrasnu prirodu i tu slika govori tisuću riječi. I mi smo iz tog izvukli za klub boje, zeleno-plavu, koje su specifične, a zapravo pričaju priču fascinantnu spoja zelene rijeke Cetine i plavog Jadranskog mora, koji se tu odvija. A što se tiče imena, sad upravo smo u srednjovjekovnom Omišu koji se latinski zvao Olmisum i to ime je jako zvučalo primamljivo, simpatično, a bilo je na neki način i slobodno, nije se za ništa koristilo i to je odabrano, vjerujem da je prihvaćeno i da je pun pogodak da sad ga pronosimo. Povijest Omiša obilježena je gusarstvom, a upravo se u gusarima našla inspiracija za aktualne hrvatske prvake u futsalu. Gusari su uistinu, ovdje smo pod nomi Rabele, s koje su oni skautirali, znači svoje neprijatelje. To je bilo brutalno u to doba, znači imali su razne taktičke smicalice poput lanca u Cetini kojeg bi nakon što bi plovili sa plitkim gazom, digli bi lanac i onda bi ovi ostali zapjeli. Tako da to danas nekako sa našim futsalom ima veze gdje mi nadvisujemo ne protivnike nego suparnike. A također su oni i u samom tom nadmetanju bili jako moćni. Znači, bez obzira što i Omiš tad bio mal kao i sada, u odnosu na druge, oni su bili drmali cijelim Jadranom, bili su strah i trepeti i Dubrovčanima i pa čak i preko mora Mlečanima. Tako da evo, nekako, na neki način smo i mi sada u toj simbolički u sportu i Hrvatsku ligu evo, osvojili dva puta i sad se nadmećemo čak i sa krštamo koplja i sa europskim klubovima gdje i prošle i pogotovo ove godine su i iz Moskve i sada najdalje iz Armenije klub tu nam bili na turniru elitne europske kreme. Mi smo sad dio toga i ponosno predstavljamo suvremenu Hrvatsku i naš Omiš ono kao što ona najpoznatija pjesma kaže, hrvatski se barjak vije na Omiškoj stini, tako da smo tvrđavu našu Mirabelu obujmili sa zelenom plavom tkaninom i to je evo, simbol ovih dana gdje smo centar sporta i ponosni su veli na to. Nakon grada Omiša stigli smo na nekoliko kilometara udaljen prostor Poljica, skupine sela iznimno bogate povijesti. Bila je tu nekada Poljička knežija, čije je upravljanje bilo nit vodilja za viziju današnjeg Olmisuma. Prešli smo mostom preko Cetine na jedan sasvim drugačiji ambijent smo došli, otprilike kilometar zračne linije od tvrđave Mirabele gdje smo bili. Međutim, kad se vratimo stoljećima unatrag, vremeplovom, ovo je bio sasvim drugačiji paralelni svijet življenja. Kao što naše igrače u toj silovitosti, stožeru, tim smicalicama taktičkim i naše male navijače inspiriraju gusari, tako pri osnivanju i organizaciji upravljanju kluba, nas kao upravu, mene kao osnivača jako inspirirala taj vrhunski nivo poljičkih tih statuta i nivoa
gdje su bili daleko, daleko ispred svog vremena i pazili na finese. Iz današnje perspektive mi zapravo idemo u suprotnom smjeru gdje mi smo zapravo spaja ta dva svijeta. I te generacije stvarajući i nove koje će objediniti svu tu baštinu i lijeve i desne strane Cetine. Mjesto tog spajanja danas je omiška dvorana Ribnjak, koja je postala centrom vrhunskog futsala, a način na koji djeluje Elmisum po mnogo čemu može biti uzor svim futsal klubovima.